ovaj dio prema Crnom Lugu? Da, tu je napred Crni Lug. A ovo selo ispred nas? Da, ovo kad se vidi se tamo. Gdje je crkva srušena, ako vidite. Crni Lug. Da, sad su dovukli drugi korpus iz Banja Luke, ne znam. Drugi Banja Lučki korpus. Ima je tu dosta, ima ih po brdima. Da. Pucaju po ovoj prvoj crti su mi sad. Pucaju sa tenkovima, sa ZIS-om, minobacačima. Ali onda ih naši poklope i onda je mir, evo kao što danas. A recimo, jesu precizni? No, dosta su precizni, ali nije još to. Mi smo ipak precizni od njih. Opasnost na ovoj crte je velika. Zima je jaka, na večer jaka zima. Vjetar puše jako. Pucaju non stop. I tako. Idemo smjena. Držimo. Crta mora se držati prema neprijatelju, jer neprijatelj djeluje od Crnog Luga prema vama. A ipak vi morate uvijek biti spremni, jel? A uvijek spremni, da. Pripravnost tu je. Sretan Uskrs! Hvala, također. Kako je? Malo zima, ali dobro. Što radite? A, radimo se ovaj skladište za mine. Pa, uvjeti jesu teški, ali mi smo se dosta dobro pripremili. Crnom smo Lugu, dakle 50 km od Livna, 25 km od Bosanskog Grahova. Postrojbe Hrvatskog vijeća obrane zauzele su Crni Lug i otišle još 5 km naprijed prema Bosanskom Grahovu. Dakle, u ovom Crnom Lugu, utvrđenom četničkom uporištu, četnici su jučer doživjeli svoju crnu nedjelju. Naime, upravo odavde, s područja Crnog Luga i Dinare, udruženi Kninski i Karadžićevi četnici jučer su započeli veliku ofenzivu s nakanom da povrate poljuljani moral svojih postrojbi na Livanjsko-Grahovsko-Glamočkom bojištu. Ali su postrojbe HVO-a, poglavito topništvo i tenkovi, tako točno i učinkovito uzvratili protunapadom da od četničkog borbenog morala nije ostalo ni m. Borbe su počele jučer u 4 sata. Hrvatsko vijeće obrane je odmah preuzelo inicijativu, pa je do 10 sati očišćen Crni Lug, a do 14 sati oslobođeni su Grkovci, Gornje Peulje, Crnomarkovići, Zadraga, Čitluk i Nuglašica. Kao što vidite, utvrda je bila dobra, ali ipak su trebali napustiti, jer došao je jači i bolji. Vidite, ondje je Grahovo, evo pravo, ispred nas. Vidi se cesta koja vodi gore više za Drvar i Glamoč, šta ti ja znam. A ovdje smo mi sad na Velikom Batu i tamo s druge strane vidjet ćemo odmah sad poslije kad prijeđete ovamo Uništa. Vidi se i Knin kad ljepše vrijeme. Lijevo su Uništa. Martić veli da je njegova vojska na Batu. On to osobno laži. Neka dođe na Bat pa će vidjeti čija je vojska na Batu. Sjeb odmah za njim uši. Pričali smo već. Ravno u roku na 4. Dobro,
Mi smo prvi ušli u Bosansko Grahovo, radili smo i ko stare kante, nađi smo na svijetu. Što ti kažeš? Ništa, samo mogu reći da smo najbolji i najjači, idemo naprijed. Nek biže, gonimo i dalje, nek biže! Gonimo i dalje skroz. Ovo je kraj svim Srbima, ovo je gotovo, kraj rata. Završimo što prije, što bolje i što efikasnije. Gotovi su. Grahovo uvijek bilo hrvatsko, da je srpsko, žalo bi se pasuljao. Samo da, nemoj na prozor slikati. Da, prozor, prozor. Čuvaj na prozor slikati. Znači da srpska vojska niti ima snage, niti morala, niti priznaje koga. Niti joj je stalo do bilo čega osim do njihovih ideja o velikoj Srbiji što su propale i što više nikad neće biti ponovljene. Ma nevjerojatno, jako su se utvrdili, ali razbusali smo ih ko stare kante. Preslabi su oni za nas, najjači smo na svijetu. Pa bit će i mala Bosna. Moraju samo bježati di u Beograd, ako treba. A izgleda će biti tako. Goni bandu preko Drine! Nemaj, kažu, bilo je. Ja mislim da je ovo samo jedno dešava u povijesti. Ovo je najveći uspjeh HVO-a do sad u Domovinskom ratu. Mi smo sposobni više, dalje, jače. Ušli smo u povijest, idemo dalje. Mislim da pri oslobađanju naših teritorija i dalje neće biti neki veliki problema i za to smo i dalje spremni. A mi sigurno da možemo i više, i jače, i bolje. I u svakom slučaju, naši pripadnici gardijske brigade, ovdje konkretno druge gardijske brigade, su pokazali izuzetno visok profesionalizam, izuzetno veliku stegu prema dodijeljenim zadaćama. To se uostalom vidi i po jednom krajnje civiliziranom odnosu prema objektima koji se nalaze na prostoru Glamoča i koji su nedirnuti, izuzev objekata koji su sigurno pretrpjeli određena razaranja usred borbenih djelovanja. Oduševljenje kod mene, kod mojih boraca, za to riječi nema.